Znaće mi te pobjede i na kraju krajeva ti pehar i iznad svega to da je bilo kod kuće, odnosno doma. To je nekako najveća kruna svega i da smo uspjeli to realizirati što smo najavljivali u 4. mjesecu i evo, nadam se u budućnosti još više takvih turnira i događanja. Anto Joskić, veliko ime hrvatskog tenisa u kolicima, zaista uputio velike pohvale i organizatoru naravno i svima koji su bili uključeni u to tijekom ovog vikenda. Nije bilo lako tijekom ovog cijelog proteklog tjedna. Ma tako, eto stvarno kad ti osoba poput Ante reče tako nešto koji je bio stvarno od Južne Amerike, cijele Europe, ne znam nije, ali gdje sve nije bio na međunarodnim turnirima, kad ti reče nešto ovako, tako par lijepih riječi za organizaciju, onda stvarno znaš da si napravio dobar posao i naravno drago mi radi njega što je uspio svoj to prvo mjesto, ono, meč je bio, što se kaže, vrijedan finala, 3 sata, ono, doslovno neizvjesnost do samog kraja. I eto, to što mi je pružio pomoć u tom meču parova i što smo uspjeli ostvariti to zlato, dogovor je pao, već ima sigurno nekih godinu dana, da kad bude turnir, odnosno prvenstvo Hrvatske u Dubrovniku da igramo zajedno i evo, to se je ostvarilo na najbolji mogući način i evo, što reći nego hvala mu.